da slavimo život, da slavimo čovjeka, jer to je ono nešto što najbolje što ostaje svima nama. Pozdrav će biti veseo, razvojeno, bilo energije, da ćemo osim pozdravim kako da se radi. Danosa, Jelači, Starč, Nefčića, Moskočicu, Brams, Peti Mađarski ples, Četvorski, Valce, Cvijeća, još mnogo toga. 70 minuta glazbe, nešto se to je na Hrvatskoj radio televiziji na 3. Što se to je? Hvala. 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 Hvala.